Ja sam Ahmić Rasim, rođen sam ovdje u Ahmićima 19.2.65. godine. Ovdje na temeljima ove kuće, to je porodična kuća mojih roditelja, Ahmić Sakiba i majke Mekreme. Zajedno u njihovom kućanstvu živio je moj stariji brat Naser sa porodicom, suprugom i dvoje djece. Svakodnevne tenzije i pritisi koje je vršilo Hrvatsko vijeće odbrane na teritoriji i stanovništvo bošnjačko koje je živjelo na teritoriji opštine Vitez, doprinijelo je i dovelo do brutalnog artiljerijskog i pješadijskog napada 16. aprila 1993. Hrvatskog vijeća odbrane. Tog jutra sa okolnih brda vršilo se selektivno artiljerijsko gađanje kuća na području koje pokriva selo Ahmići, a jedinice Hrvatskog vijeća odbrane u grupama od po 5 članova selektivno i pojedinačno su napadale kuću po kuću. Ovdje, tog jutra, 16. aprila u 5 sati i 30 minuta, još dok su spavali, postrojbe Hrvatskog vijeća odbrane udarima, pretpostavljam da su to bile bombe, ubacili su bombe i napravili su udar, a zatim su pojedinci Hrvatskog vijeća odbrane ušli i rafalnom paljubom poubijali mog brata, dvoje djece i njegovu suprugu. U ovoj kući stradalo je dijete od 3 mjeseca od mog rahmetli brata Nasera. Sve kuće koje su se nalazile na rubovima, čuvši artiljerijske detonacije i rafalnu paljubu tog jutra, moj rahmetli brat ustao je žurno iz postelje i potrčao u pidžami, trčeći prema kući rahmetli oca, vidivši je u plamenu. U tom trenutku pred njim su se pojavila 3 pripadnika HVO-a, rekli su mu ubit ćemo te balije, a on je u tom trenutku rekao da ćete me smaknuti ispred moje 3 djece, rekli su mu lezi i onda su ga streljali. Tako je moj rahmetli brat poginuo ovdje ispred svoje vlastite kuće. Nalazimo se ovdje u mjestu Žume. Ovdje iza mene nalazi se moja kuća, porodična kuća koju sam ja izgradio u vrijeme napada. 16. aprila u 5 sati i 30 minuta nalazila se u kući moja majka Mekrema. 5 pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane koji se nalaze tog trenutka ispred kuće. Jedan od njih je bacio eksplozivnu napravu. Pretpostavlja se opet da se radi o bombi koja je napravila prolaz u kuću, odnosno razvalila je ulaz na 2 vrata. Zatim se utrčali u kuću, zatekli moju majku. Kada su vidjeli moju majku, shvatili su da nema niko od mlađih ljudi tu. Istirali su moju majku i odmah zapalili moju kuću istog momenta. Ovdje dole, pored kuće moje, nalazi se kuća moje sestre Šuhrete i moga zeta Muzafara. Također, 5 pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane bacilo eksplozivnu napravu. Uletjelo je u kuću, zateklo je moga zeta Muzafara. Jedan od njih uzeo je ga za jaknu, izvukao je ga vani i na licu mjesta na kućnom pragu ga je ubio. Poslije su zapalili kuću od moje sestre, a zatim su moju majku, sestru i njezina 2 djece odveli u koncentracioni logor, željeznička stanica kod impregnacije Vitez. Moja kuća bit će konzervirana i ostaće kao trajni spomenik stradanja Bošnjaka od njihovih komšija Hrvata. To je ono što je moja želja, dok sam ja živ, tako će i biti. Želim da to ostavi sjećanja na sve ono što su radile naše komšije. Ljudi mogu zaboraviti, ali istorija nikada ne može zaboraviti, jer istorija se piše i ostaje trajno sjećanje na sve ono što su radili. Sve je počelo ezanom za sabah namaz, napadom Hrvatskog vijeća obrane na civilno stanovništvo sela Ahmići. Ovdje dalje nalazi se katoličko groblje Hrvata komšija Hadžija Hazim. Bio je veliki dobrotvor kako za bošnjačku zajednicu, tako i za domaće komšijsko stanovništvo Hrvate. Dao je veći komad svoje zemlje, dao je novčana sredstva da se proširi katoličko groblje koje koriste. Također, dao je velika novčana sredstva za katoličku crkvu u Vitezu. Ovdje iza mene nalazi se šehijsko obilježje
stradali Bošnjaka sela Ahmić. Sudbina dobrotvora Hadžije Hazima Ahmića zaista oslikava sliku mržnje koju su iskalili naše komšije Hrvati. Na osnovu svih davanja, pomoći, druženja koje je učinio za komšije Hrvate, oni su ga tog jutra ovdje u haremu ove džamije razapeli i ubili.